Uvjerava gradonačelnika Puljka da je odobrenje za brokera bilo samo za grad Split, a da je za širenje i objedinjenje usluge, brokerskih usluga vrijednosti 15 milijuna kuna ipak potreban javni poziv. U konačnici, nakon svega ovoga, pitam se gdje je nestala transparentnost koju je gospodin Puljak najavljivao, a u skladu i sa transparentnošću postavljam i pitanje gospodinu gradonačelniku, ukoliko povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pozitivno potvrdi optužbe koje se stavljaju gradonačelniku na teret, hoće li podnijeti ostavku? S obzirom da se radi ozbiljnim optužbama na račun gospodina Puljka, nije iznenađenje da su nastale i trzavice u partnerskoj suradnji koje su rezultirale međusobnim svađama i optuživanjem. Kao rezultat afera gospodina Puljka i njihovih međusobnih svađa imamo potpuni nered koji vlada u gradskoj upravi, a kojeg je generator Puljak kao gradonačelnik i čelni čovjek ove vlasti. Ne viđeno, dobro ste rekli, prerano o tome govorite, ali u principu na proračunu se uvijek vidi koja je pozicija. Mi ćemo isto tako po pitanju novog proračuna za 2022. godinu imati niz amandmana, ali sad ne bi prejudicira, kad dođe proračun, evo, imamo još malo vremena, doći to proračun. Mislim, opično je rušenje proračuna šansa za rušiti gradsko vijeće, odnosno i provocirati nove izbore nakon... Pa da, u principu oporba to radi. Mi smo čak imali situaciju da u prethodnom mandatu čak gradonačelniku Andri Krstuloviću Opare nije ni jedan rebalans prošao. Tako da je sve moguće. Ja ako sam mislio sljedeći mjesec u svojoj kući, ne znam, da ću kupiti cipele, a pokvarja mi se frižider, moram kupiti frižider, moram mijenjati svoj proračun. Tako i ovo, nakon 5 mjeseci govori takve stvari, mislim da je neozbiljno. A pogotovo što je gospodin Puljak, pogledat ću u medijima kad je bilo primopreda, hvalio financije grada da na računima 7 milijuna kuna i da su ono u dobrom stanju. Dakle, sad se probudiš 5 mjeseci poslije, grad je umjesto u plusu, minusu 50 milijuna kuna i naravno, ona stara agenda, kostur iz ormara, ovi, oni žele nešto zadržati, nekakve svoje statuse, ne znam šta. Mi nemamo šta zadržati. Mi smo čestitali pobjedniku i preselili su opoziciju. Dakle, to su samo spinovi, to je samo luđenje građana, a s druge strane, kao što sam kazao, grad je u potpunoj blokadi. Komunalni doprinos, komunalna naknada, sve su to brojke koje padaju. Jer se ne izdaju rješenja, ne ide se dalje.